Svjetski poznati karizmatik Pater Rufus, gostuje diljem svijeta, susreo se na tisuće ljudi. Spričao jedno svjedočanstvo. Susreo se s majkom koja je godinama molila za svog sina, narkomana, no bilo je bez pomaka. A majka je dala toliki molitvi, devetnica, litanija, no ništa nije pomoglo da njezin sin ozdravi. Na jednom seminaru prišla je Pateru Rufusu. Pitala ga što da radi. Njegov odgovor bio je vrlo jednostavan, za majku čak i šokantan. Svećenik joj je rekao, zahvaljuj svaki dan gospodinu za svog sina. No ona je rekla, kako da zahvaljujem za ovo zlo što nas je snašlo? Svećenik je rekao, samo zahvaljuj, ta pisano je, u svemu zahvaljujte. Iako ne bilo jasno, smogla je snage, odlučila učiniti. Umjesto svih dosadašnjih molitvi, počela je Bogu zahvaljivati na svom sinu, na svakom dijelu njegovog života. I kad joj sin istjerao iz sobe, stajala iza zatvorenih vrata, plakala i zahvaljivala Bogu na njemu. I nakon vrlo, vrlo kratkog vremena, njen sin je ozdravio, vratio se iz mrtvih, odbacio drogu. Kroz zahvalu spoznala je sama kako je njen sin dobar, lijep, jedinstven. Otvorila je rijeke ljubavi za njega i sin joj je ozdravio. Nekad se previše trudimo izmoliti milost, pa na tom putu promakne nam ono najbitnije. Ljubav i ostati zahvalan. A ljubav jedina može donijeti ozdravljenje, oslobođenje, obraćenje. Pustimo gospodina da čini kroz naše srce otvoreno ljubavi. Bog će raditi na tome da sve stvari iziđu na dobro. Svoj bol možeš pretvoriti u nečiji dobitak. Vaš nered može postati vaša poruka. Hvala ti Isuse za spasenje, za hranu, za dom, obitelj Isusa. Moć u zahvaljivanju. Nemojte samo sjediti na svom radnom mjestu i žaliti se. Budite osoba, možeš reći, postoje ovdje stvari koje se moraju promijeniti, ali zahvalan sam što imam posao. Prva Korinćanima 10.9. Ne bismo trebali skušavati gospodina, skušavati njegovo strpljenje, postati mu kušnja, kritički ga procjenjivati, iskorištavati njegovu dobrotu. Bog govori, tako sam dobar prema tebi, pa kad se žališ, iskorištavaš moju dobrotu. Ako se žalimo, blokiramo svoje blagoslove. Bog ti danas govori, hoćeš li se samo prestati žaliti, postani biti zahvalan. Mislim da kažeš što nije u redu s mojim životom, reci hvala ti Bože za moj život. Hvala ti za sve što mi se uopće dogodilo, jer vjerujem da ćeš ti to dobro riješiti. A ako ste dovoljno hrabri, možete Bogu zahvaliti čak i za bol koju sada prolazite. Jer kad te boli, kad to prijeđeš, poznaćeš Boga na način na koji ga nikad ne bi upoznala bez te boli u tvom životu. Radije pomoli nego što ćeš kukati. Jedna molitva može učiniti više u jednoj sekundi nego kukanje i svi pokušaj uvjeravanje nekoga da učini ono što je ispravno. Zahvalnošću možeš promijeniti cijelu atmosferu u svom domu, na poslu, atmosferu u gradu. Što bi se dogodilo da svi budemo zahvalni? Mi kao kršćani trebali bismo biti najsretniji ljudi na licu svijeta.
Bog kaže, vi ste moj narod, izađite i dajte malo okusa ovom svijetu bez okusa. Toliko je toga čemu možemo biti zahvalni. Postanimo kreativni u zahvalnosti.